riječi našuje, Čavanovi tako, kad sam se bodova, dakle, došli smo do zaključka da njima doista treba dati jednu posebnu nagradu, jedno posebno priznanje. Mi smo ga zvali kao najperspektivniji sportaš, odnosno najperspektivnija sportašica Županije Istarske. Što se tiče sportašice, dakle ja bih krenuo, tamo imaju prednost, jel' tako? Ja bih zvao mladu članicu atletskog kluba Istra, Zvijezdana Grganja. Jače, da čujem taj aplauz. Zvijezdane. Ja bih se zamolio samo Zvijezdana, dobro. Ja ću kratko reći, ove godine Zvijezdana će se sjećati po lijepom uspjehu na mitinzima u Italiji. U Ponzano je triumfirala na 800 metara, samo 3 dana kasnije na mitingu u Montebellunu je ponovila taj uspjeh. Ovaj drugi uspjeh je posebno drag, barem je tako ona rekla, jer je uvjerljivo uspjela ostaviti iza sebe prvakinju Italije u krosu. Ja mislim da nam to zasluže još jedan aplauz. Zvijezdana Grganja predstavljala je svoj klub i zemlju i na mitinzima u talijanskoj Gorici, austrijskom Bilaku, zatim na troboju reprezentacije Slovačke, Slovenije i Hrvatske u Kranju, te na kupu atletskih klubova Europe u Celju, svugdje sa zapaženim rezultatima. Zvijezdana je u klubu ne samo nosilac rezultata i bodova, već i zalaganja na treninzima i općenito u radu i klubu. Ono što je sigurno to je kad neka dečko bude Zvijezdani po volji, neće joj uteći. Ja bih sad pozvao gospodina profesora Davora Crnoborija, tajnika Športskog saveza općine Pula, budući da će Zvijezdani Grganji pripasti jedna lijepa plaketa kao najperspektivnija sportašica Županije Istarske za 93. godinu. Ja mislim da ovaj čin može biti popraćen jednim vašim aplauzom. Neka slijedi još jedan lijepi buket cvijeća za mladu Zvijezdanu Grganju. I naravno tu treba svakako zahvaliti i pohvaliti trenera Zvijezdane Grganja, to je gospodin Nebojša Mitrović. Izvolite. A među nama, muškima, kao najperspektivniji sportaš Županije Istarske je Dario Kliba. Jače. Tu je tata, prije mali. Evo ja ću samo reći da organizatori velikih jedriličarskih regata u Italiji se uvijek uhvate za glavu i kažu šta opet mali Dario dolazi, opet će na sve nagrade pokupiti. Dakle, Dario je član jedriličarskog kluba Uljanik plovidba, a njegov trener je Ivan Martinčić Marta. Marta kaže za svog pulena da je tek na početku svoje karijere i da od njega očekuje tek prave svjetske rezultate. Dario je vidio sva svjetska mora, bio je na svjetskim, evropskim prvenstvima. U Irskoj je u 93. među 100 najboljih jedriličara u svojoj klasi zauzeo visoko 16. mjesto. Njegovi trofeji su zaista brojni, ima regate u svom džepu, prva mjesta, druga i treća na natjecanjima u Turskoj, dakle u Italiji, na nekoliko uglednih regata i očigledno je jedno od najslavnijih budućih sportskih imena, Dario Kliba. Član jedriličarskog kluba Uljanik plovidba. Još, ajde. Magari da nam je svima vjetar u jedrima kao njemu kad se ovako na ovim regatama natječe.
Međutim, nije to sve što se tiče posebnih priznanja koje ćemo uručiti večeras tu svi skupa, a ima nas doista puno. Posebno priznanje, a to je doista izuzetna čast reći, pripast će i članovima društva tjelesnih invalida općine Pula. Molio bi gospođu Mirjanu Ružnjak, koja je snimila svoju samostalnu kazetu, zove se Željka Ferenčić, i ja mislim da je zaslužila jedan aplauz. Željka, dođi. Željka Ferenčić, najmlađa pjevačica Istre. Željka, dobro večer. Dobro večer svima. Cvijeće. Ovo nije izbor za mis, nego je izbor najljepše i najbolje ženske ekipe Županije Istarske. Odbojkašice Pula, Istarska banka. Naravno, ako je odbojkaški klub Pula Istarska banka najbolji u Županiji Istarskoj, što znači da je najbolji i što se tiče općine Pula, stoga će im gospodin Dario Koraca uručiti plaketu Športskog saveza općine Pula. I još jedan aplauz. Ja bih zamolio gospodina Rabjanka nek ostane tu sa nama, budući da ćemo odmah proglasiti i najbolju mušku ekipu Županije Istarske za 93. Kandidati među sportskim klubovima bili su za ovu najvrijedniju godišnju nagradu Županije Istarske. Bočanski klub Boris Pazik. Rukometni klub Istra Turist Umag. Rukometni klub Jadranka Bignet Rudar Labin. Nogometni klub Istra. Nogometni klub Pazinka i klub za sportski ribolov Banjol. Najbolja muška ekipa Županije Istarske za 93. godinu je rukometni klub Istra Turist Umag.
Rukometaši Istra Turista Umag su članovi prve Hrvatske rukometne lige. U prošloj godini Umažani su osvojili 3. mjesto na prvenstvu Hrvatske iza Badela i Medvešćaka, a takav je poredak bio i u natjecanju Kupa Hrvatske. Upravo ti uspjesi omogućili su Umažanima i izlazak na europsku scenu. Tu je Istra Turist u prvom kolu svladao grčkog predstavnika da bi tjesno na gol razliku izgubio u drugom kolu od islandskih predstavnika. Ali je to bila sve u svemu uspješan europski debi. I sada ćemo i ove kršne momke prozvati i pozvati da nam dođu ovdje i uljepšaju ovu feštu. Najprije kapetan Zvonko Lipša. Zatim Robert Borčić. Željko Šestak je odsutan, ali iza njega je nam pljesak, a onda Elvis Vlaković. Tu je s nama večeras i Damir Makarević, Ivo Đurčević,